Svi mi govorimo kako treba pobjeći iz svijeta ili ne biti u svijetu, ali nemamo gdje drugo živjeti. Zato nije bit pobjeći iz svijeta, nego je bit posvetiti svijet i posvetiti vrijeme u kojem se nalazimo. Tako da smo vas mi ovih dana bombardirali sa svih strana, preko interneta, preko radija, nemamo televiziju, vjerojatno bi preko televizije, bombardirali smo vas samo da dođe informacija do vas. I drago mi je da smo uspjeli da iskoristimo sve što nam se nudi, čisto da možemo zajedno ovdje biti. Tako bih najavio večeras našeg gosta predavača, on je vama dobro poznat, bio je tu s nama 3 godine, sada je župnik u Šujci i vojni kapelan u Livnu. Evo jednim tihim pljeskom, jer smo u crkvi, baš nekim tihim pljeskom, pozdravimo fra Matu Logar. Evo, hvala Isus Marija, ja vas večeras sve iskreno pozdravljam, drago mi je da ste tu, drago mi je da sam ja s vama. Hvala vam što ste došli, posebno onima koji su propustili Ligu prvaka da bi večeras bili ovdje. Evo, tema je, kao što ste vidjeli, najavljena crkva puna grešnika, a opet svijeta. Ima jedna knjiga, ta se knjiga zove Grad bez Boga. I njezin autor prepričava jednu priču koju je izvorno napisao danski filozof Kierkegaard. I u toj priči riječ o nekome putujućem cirkusu u Danskoj u kojem je bio izbio požar. I nakon što je primijetio požar, direktor odmah pošalje u obližnje selo klauna koji je već bio spreman za predstavu da dovede pomoć. Pogotovo zato što je postojala opasnost da ta vatra koja je izbila u cirkusu, šireći se preko pokošenih i osušenih polja, zahvati selo. I klaun stvarno požuri u selo i zamoli stanovnike da hitno dođu u cirkus koji gori i da pomognu gasiti. Ali stanovnici sela smatrali su klaunovu viku tek kao izvrstan reklamni trik, koji bi htio u što većem broju primamiti na predstavu. Seljaci su mu pljeskali i smijali se do suza. Ali klaunu je bilo više do plača nego li do smijeha. I uzaludno je pokušavao uvjeriti ljude i objašnjavati im da nije riječ o predstavi, da nije u pitanju trik, već gorka istina i da stvarno gori. A njegovo je zaklinjanje još više poticalo na smijeh i ljudi su bili uvjereni da klaun igra odlično svoju ulogu, dok na kraju vatra nije zahvatila i selo, tako da je svaka pomoć došla prekasno, a i selo i cirkus izgorili do temelja. E, autor te knjige iznosi ovu priču kao primjer, kao jednu sliku za svećenika propovjednika danas, videći u klaunu koji uopće nije u stanju svoju poruku prenijeti ljudima, sliku svećenika. Kaže njega, u njegovoj klaunskoj odjeći iz srednjega vijeka ili iz drugoga Vatikanskoga koncila ili iz bilo koje druge prošlosti, ljudi uopće ne uzimaju ozbiljno. Zato i postoji ona izreka, pop je pop samo dok je na oltaru. Može govoriti što god hoće. On već ima svoju etiketu, ima svoje mjesto na osnovi uloge koju igra. I svejedno kako se ponaša. Na koji način pokušavao prikazati ozbiljnost stvari, već se unaprijed znade da je on samo klaun. Zna se o čemu govori i zna se da samo predstavlja nešto što sa stvarnošću ima malo ili nimalo veze. I tako se on može mirno slušati bez velikog uzbuđenja ili bez velike brige o čemu on to priča. E, u toj slici, bez sumnje, već prisutno nešto od one tjeskobne stvarnosti u kojoj se nalaze vjera i vjerski govor. Nešto od one naše nemogućnosti da se stvar vjere prikaže kao jedna stvarnost, zbiljnost ljudskog življenja. A ta usporedba, koliko god da je pesimistična, ona je ipak pojednostavljena. Prema toj slici izgledalo bi naime da klaun, odnosno svećenik,
savršeni poznavalac stvari, da je on čovjek koji donosi jasnu poruku, a seljaci kojima on žuri bi bili ljudi izvan vjere, bili bi oni koji ništa ne znaju, koje tek treba poučiti o onome što im je sasvim nepoznato. I klaun bi zapravo samo trebao zamijeniti kostim, promijeniti šminku i sve bi bilo u redu. Ali mi jel da dobro znamo da to nije baš tako jednostavno. Nije dosta pozvati se na osuvremenjenje, promijeniti tu šminku, malo prilagoditi jezik da sve bude u redu. Jer svi se moramo pitati zar je stvarno dovoljna eto promjena duhovnog kostima pa da ljudi dotrče i pomognu gasiti taj požar o kojemu svećenik današnjice tvrdi da postoji i da predstavlja zajedničku opasnost. Zanimljivo je čak da 70. godina prošloga stoljeća jeli, u mnogim zemljama kao recimo Nizozemskoj, Belgiji, Skandinaviji, velikim dijelom i Njemačkoj to je pokušavano. Svećenici su se na različite načine pokušali približiti narodu. Između ostaloga i tako da više nikako ne nose svećeničku odoru, da misu ne slave u misnici nego u odijelu, da sve više žive na način na koji živi suvremeni svijet. Ima i danas takvih pokušaja. Ali rezultati, pošteno govoreći, pokazali su se katastrofom. Teško bi se moglo reći da su i takvim pristupom svijet uspjeli približiti Bogu. Puno češće su se oni prilagodili svijetu. Istina je do duše da onaj tko pokušava tumačiti vjeru ljudima koji se kreću u današnjem životu i mišljenju stvarno može izgledati kao neki klaun. Ili možda još sličnije nekome koji je ustao iz nekoga antičkoga sarkofaga i ušao u naš današnji svijet u nošnji i mišljenju antike. Pa niti on razumije taj svijet, niti svijet razumije njega. Dobro bi bilo, evo, ovaj uvodne misli u ovo predavanje, da pokušate razmisliti sami sebi kad ste zadnji put ozbiljno shvatili ono što svećenik govori. To pitanje vrijedi za mene, vrijedi za sve nas ovdje u habitu, ali vrijedi za vas. Kad smo zadnji put pokušali stvarno zamisliti, dobro, to je tako, ovo bi trebalo provesti, ovo bi trebalo poslušati. A koliko puta jednostavno dođemo sa stavom, pa mi već znamo o čemu će on pričati. I onako su to uvijek varijacije na temu, malo vamo, malo tamo, ali svede se to jel, uvijek na kraju na isto. Ljubi neprijatelja, poštujte se međusobno, ovako, onako, sve to je, sve to je li fino i lipo, ali jel, pričajte i svoje, a mi ćemo svoje. Evo, sad bih skrenuo na nešto osobno. Drago mi je što sam ovdje s vama, već sam vam to rekao na početku. Za ovo mjesto, za Humac, mene vežu presudni trenuci moga života. Ovdje sam bio u Sjemeništu, ovdje sam završio srednju školu, tu sam završio novicijat, ovdje sam bio prve tri godine moga svećeničkog života i rada, ako Bog da, pa ostanem vjeran svome svećeničkom pozivu, vjerujem da ću ja na novom groblju čekati uskrsnuće mrtvih. I često me pitaju gdje mi je bilo najljepše biti kao svećenik. Ja na to pitanje redovito odgovaram isto. Meni je bilo svugdje lijepo. I onda ljudi misle da je to diplomatski odgovor. Da ja pokušavam zapravo izbjeći onu situaciju, jer naravno niko ne voli da rekneš da je kod njega gore nego kod nekoga drugoga. Ali nije. Nije to diplomatski odgovor. Meni je stvarno bilo lijepo gdje god sam bio. U New Yorku dok sam bio tamo kao đakon, ovdje gdje sam počeo svećeničku službu, u Drinovcima gdje sam živio i radio 3 godine, u Šujici gdje sam sad, evo više od 2 godine, istovremeno, kao što je fra Marin rekao, vojni kapelan u Livnu. Svakdje mi je lijepo. Naravno, da svako svjetlo ima poneku sjenu, ali opet mislim da mi je svugdje ljepše nego što ja zaslužujem da mi bude. Ali ako neko mjesto osjećam posebno kao svoje, i nakon više od 5 godina po odlasku, to je ipak Humac. Uvijek sam se osjećao dobrodošao i prihvaćen i to mi je puno pomoglo i u vremenu kad mi je bilo teško. I volio bih napomenuti da čuvate taj odnos prema svećenicima, posebno mladima.
da pristupate dobronamjerno, iskreno, pošteno. Ne mora se svećenicima zbog njihove službe podilaziti, ne treba se ulizivati, odobravati ono što nije dobro. Ali kad ste kritični, treba biti u tome iskren i pošten i prije svega dobronamjeran. Više od stoljeća i po grade se obnavljaju i nadograđuju ova zdanja na Humcu koja vi vidite. I samostan, i Sjemenište, i novicijat, i stara crkva, i nova crkva. Više od stoljeća i po to gradi narod i fratri. A ipak, bilo bi dovoljno nekoliko kilograma postavljenog ekskluziva na pravim mjestima i sve to u 5 minuta što se stoljećima gradilo, može biti razoreno. E pa tako jedna vjera, jedna osobnost, jedno zvanje gradi se godinama. A znade se dogoditi da je dosta malo osobnoga neopreza, malo tuđe zloće i zlobe i sve se sruši kao kula od karata. I još ću nešto reći osobno, zadnje osobno intonirano večeras. Možda sam već govorio, možda je malo i previše osobno, jer ipak nisam pozvan na tribinu, jel da predstavljam autobiografiju, nego zadanu temu. Svejedno, nadam se da nećete zamjeriti. Jednom sam bio u Međugorju, na ulici, i prolaze dvije žene s Humca. Zaboravio sam koje su to dvije žene, i govori jedna drugoj, Bože moj, je li ono naš Mate? Kaže ona, je naš Mate, samo se dobro ugojio. Nije to meni bila najdraža primjedba, jeli, ali bila je točna. U odnosu na vrijeme, jeli, od prije 5 godina kad sam bio ovdje, jeli, deblji sam, stariji, ćelaviji, jeli, fizički se dobro promijenio. E vidite, kao što se mijenjamo fizički, mi se mijenjamo i karakterno. Samo ću spomenuti ovdje jednu primjedbu. Nekad davno ovdje bio, jeli, kralj David Lasa. I tako, kaže, ide jedna žena, a u Šujici on bio prije mene. I sad ide jedna žena prema njemu i viče, ajme meni velečasniji što si ostario. A on sa malo žicnije viče, gospođa nisi se ni ti pomladila. Znači, kao što se mi mijenjamo, tako fizički, mijenjamo se mi i karakterno. Vrijeme nas oblikuje. Nekad nas oblikuje na bolje, nekad na gore. Dok sam ovdje predavao vjeronauk, sigurno je kroz razrede prošlo 100 đaka. Neke sam zaboravio, neki se sjetim. Ali od onih koje sam upamtio, neki su se karakterno razvijali onako kako sam pretpostavio. Ali isto tako, mnogi su me iznenadili ugodno, a mnogi i neugodno. Možemo tu poći od jedne vrlo obične stvari. Neki od njih su bili svake nedjelje na misi. A čim su otišli studirati u Mostar ili u Zagreb, bude druga priča. Ne idu skoro nikako. Ili su i to sveli na vrijeme kad su ovdje. U ostalim aspektima vjere bolje ne govoriti. I naravno da je to onda jedan veliki osjećaj neuspjeha za mene kao vjeroučitelja i svećenika. Očito nisam uspio u tome da vjera postane dio njih gdje god bili. Ali ne bi ja zato rekao da su oni ovdje glumili ili da su bili takvi samo zato što su morali zbog roditelja. Neki jesu. Ali neki su se jednostavno promijenili. Postali su drugačiji. I to njihovo odmicanje od vjere često nije nešto vrlo svjesno, nego jednostavno stil života, društvo i navike uz osobnu nebrigu oko vjere i morala i duhovnosti dovede do toga da su po stilu života danas praktični ateisti. Iako će možda u popisu stanovništva uvijek reći da su katolici. E sad, ako se to može dogoditi običnim vjernicima, zašto se ne bi moglo dogoditi svećeniku? Nije ni svećenik, ne običan vjernik. Zar se ljubav ne može ohladiti, žar splasnuti, vjera oslabiti? Kad se to dogodi, a nažalost događa se, nije uvijek najispravnije reći eno kako je dobro glumio. Ne mora biti. Jednostavno se promijenio. Samo što ta promjena nije bila u dobrome smjeru. Zluradnost nad svećeničkim pogreškama ono je što me uvijek iznova začudi. Oni koji me poznaju znaju da nikad nisam bio sklon idealiziranju svećenika. Niti sam volio da smo izolirani od kritike. Zlo je zlo bez obzira tko ga činio,
katolik, musliman, svećenik ili tajkun. Ne treba se praviti da ne vidimo ono što je očito. Ako se vidi da je svećeniku novac previše važan, ako je očito da je sebi umislio da je pripadnik visoke klase, ako je grub i osoran, rasipan i nemaran, treba li se praviti da to ne vidimo? Ja mislim da ne treba, ali treba tome ispravno pristupiti. Mnogi još uvijek svećenika zovu onim naslovom oče. E pa kad pričate i o takvim ljudima, onda pokušajte razgovarati upravo na takav način, da je to vaš otac. Sigurno, svatko ima bar nekoga u obitelji tko ide pogrešnim putem, tko živi na pogrešan način. I ako ste razumni, nećete to upravdati, makar vam je obitelj. Ali nećete imati ni one zluradosti, nećete imati ni određenoga naslađivanja što je tako, bit će vam žao. E pa i ako crkvu doživljavate kao svoju duhovnu obitelj, kako se onda mogu radovati ili uživati razgovarajući onome što se u njoj loše događa? A nažalost, svi mi vidimo da se puno toga loše događa. Uloga svećenika u ovome svijetu postaje sve upitnija. I mi trajno živimo u jednoj opasnosti da se prepustimo malovjernosti. Ili da stvorimo sebi eto neko elitno društvo u kojem ćemo se mi osjećati dobro, ali ćemo biti nesposobni odgovoriti svijetu i njegovim izazovima. Netko je napisao da nova generacija svećenika ulazi u društvo u kojem vjera ne znači ni približno ono što je nekad značilo. Da ulazimo u društvo u kojemu je na djelu tihi otpad, u kojemu čovjek ne samo da više ne vjeruje, nego dolazi u situaciju da više i ne sumnja je li uopće. Nekad ulazimo u društvo u kojem smo s pravom izloženi sumnji da kršćanstvo samo otrcanim frazama odgovara na pitanja i strahove, sukobe i nadanja, na osjećaj besmisla smrtnoga života. Otpori i poteškoće koji se nekad javljaju protiv crkve nisu uvijek rezultat onoga neprijateljstva, iako često je i to, nego možda još češće jedan osjećaj onoga neizgovorenoga slutnje običnoga čovjeka da nudim odgovor u koji mi ni sami ne vjerujemo, jer nismo spremni živjeti ono što govorimo. Uvjeren sam da ljudi često imaju osjećaj kojeg možda i ne znaju izreći, da im naša vjera više nema odgovore i da nema snagu pružiti utjehu, kao kod ljudi koji se ljubav ugasila. Vjerojatno svatko od vas pozna barem poneku obitelj u kojoj se ljubav ugasila. Možda je nekad stvarno postojala, bila vrlo živa, ali s vremenom jednostavno se ugasila. E ne mora značiti odmah da se ta obitelj raspala. Mogu oni ostati zajedno, zbog osjećaja dužnosti, zbog obzira, zbog morala, zbog djece ili nečega drugoga. Ali ta odanost nema ljubav. E pa često i službena crkva i mi svećenici na takve izazove koji stvarno postoje, koji su vrlo realni izazovi, odgovaramo sa nekim strahom. Ako nemamo povjerenja u sebe, onda se neka pitam imamo li povjerenja da Bog može i želi preko crkve, preko svećenika i redovnika neku poruku prenijeti. Vrlo je opasno kad svećenici i redovnici postanu dio struje, kad postanu dio nečega što traje jako dugo, ali da nam nije jasno što zapravo želimo, što želimo reći, što želimo poručiti. Ako nema onoga žara koji u narodu opet želi ono razgoriti tu vatru vjere, mi se moramo pitati i kakvi smo mi u susretu sa problemom vjerodostojnosti. Jesmo li mi kao svećenici dovoljno kritični prema sebi? Jesu li biskupi dovoljno kritični prema svećenicima? Jesu li dovoljno činili da se spriječe sablazni? Jesu li redovnički poglavari dovoljno odlučni da pokušaju raditi i organizirati u zajednicama onako kako je dobro i ispravno, ili je prividni mir iznad svega, a problemi se odgađaju u nedoglede? To se imamo pravo pitati. I nije osnovni problem naše vjerodostojnosti u skandalima, koji nažalost ne manjka. Svi vi znate, gledate televiziju, ima tu puno lažnoga, ali ima života mi puno istinitoga. E onda, možda ja mislim da nisu, recimo, ti skandali najveći problem.
nego da je puno veći problem nedostatak revnosti ostalih. Često se teško oteti dojmu da se i mi više borimo za sebe nego za Gospodina. Jedan put je Kierkegaard, eto već sam ga spominjao u onoj priči, ironično napisao: u sjajnoj dvorskoj crkvi nastupa državni dvorski propovjednik i zabranik umišljene publike i učenih glava. I on govori o apostolovoj riječi: Bog je izabrao malene i prezrene. A niko se ne smije. Eto, treba biti realan. I čini mi se da nekad i među svećenicima, kad se dogodi da prepoznajemo tu sliku, da je Bog izabrao malene i prezrene, da se i mi ne smijemo, ali ne doživljavamo to kao jednu stvarnost. Je li doista najveći kriterij, ono što mi se doista često ne sviđa, u tome da svećenik dobro govori, da dobro propovijeda, da je zanimljiv u nastupu, da nam ga je ugodno slušati? Sve to je li poželjne osobine? Ja vjerujem da su to poželjne osobine i da se oko toga treba truditi. Jeli? Ali ako je to samo celofan, ako je to samo nešto je li izvanjsko, da mi zabavimo narod, nije posao svećenika da narod zabavi. Niti je posao svećenika da narod bude ugodno, da se osjeća ugodno poslije mise. Dobro je ako je tako. Ali poziv i zadatak je svećenika da prenese riječ Božju. Da bude proročki glas. A proročki glas je uvijek nezahvalan. Kad je dobro, proročki glas govori: neće vječno biti dobro. Doće, bit će gore, bit će gora vremena. A onda kad su vrlo loša vremena, onda je proročki glas da tješi. A u prvom slučaju mu govore: šta nam kvariš veselje? A u drugom slučaju govore: ne prodaj maglu, vidiš kako iđe, vidiš da će sve veli, bela i odniti. I na kraju, zadnja stvar ovoga dijela u kojemu govorim o svećenicima, opet bi bilo to jedno pitanje opravdanja. Mi tražimo kao svećenici od vas vjernika određenu poslušnost. Ne samo nekakvu, ne znam ni ja, poslušnost, ajde skoči spora od ostalih, nego neku poslušnost u stvarima vjere i morala. Da vi nekad, i kad niste u situaciji, recimo, kaže na je posluh vjere koji mi dugujemo papi, pa cijelom učiteljstvu, pa onda crkvenoj hijerarhiji, traži jedno pokriće. A to pokriće danas je sve teže naći u nekoj tradiciji. Nego ima, mislim da vjernici imaju pravo od nas svećenika, koliko god to velik izazov bio, je velik možda i nedostižan, tražiti da mi taj autoritet opravdamo nasljedovanjem. Da mi sami moramo pokazati kao svećenici da mi slijedimo Gospodina, pa da bi onda poveli druge. Znate da u Evanđelju stoje riječi: nikoga ne zovite ili učitelj, ne zovite rabi, ili jedan je vaš vođa, jedan je vaš učitelj. Mi kad govorimo, ja inače ne volim baš nikad se kaže da smo mi pastiri, a da bi vi bili stado. Jedan je pastir, onaj dobri pastir. A svi smo mi stado. A možda bi mi prije u nekom, jel, kad sebe doživljava, neću li za druge, ali možda prije više bio jel, onaj ovan koji opet vodi onaj ostatak za pastirom. Jer stvarno samo jedan pastir. Da bi svećenik tražio da vi poštujete njegovu službu, da poštujete hijerarhiju, i vi imate pravo tražiti da mi sami poštujemo svoju službu. Dakle, ne poštuje se osoba. Naravno, dužni smo poštivati osobe. Kao što sam ja dužan poštivati vas osobno, tako ste i vi dužni poštivati i ljude koji obnašaju svećeničku službu. Ali ono naravno poštovanje, posluh razuma i volje, jel? Mi dugujemo službi. Jel? Ali kako ja kao svećenik mogu tražiti da se služba poštuje ako ja pokazujem da je ne poštujem? Jel? Ponekad postoji opasnost u crkvi da se budalaštine pokrivaju svetom službom. Jel? A to je izvrstan put da mi ono sveto svojom glupošću svedemo na budalaštinu. Zato, eto, to je otprilike ono što sam želio reći o svećeništu. Večerašnje predavanje sam razdijelio na tri, ali ne bojte se, neće preostale dvije biti ovoliko duge, jer ovo je bilo malo duže, zato što drugi dio bi govorio o svetosti
I treći dio, kako nekad i nesvjesno mi možemo biti u službi zla. A da malo razbije ovu monotoniju govora, mi smo se dogovorili da će fra Marin izvesti dvije pjesme. To vrijeme, dok sam još bio ovdje, ja bih znao nekad ovako kad je misa u crkvi, pa ona mlađarija tamo sjedi na onim zidovim, jel, zidićim vani, pa onda ja digo dođem da i rastram. I onda tako ja mi potram, oni uđu u crkvu, ja odem, oni se vrate. A jednom se vrati ni ja, a onda jedan viče, a Bože, eto ga opet.
Nadam se da niste sad pomislili, a Bože, eto ga opet. Evo naslov ove naše tribine je crkva puna grešnika, a opet sveta. Eto, zbog naslova tribine nije mi baš previše drago što mi je Marin kao smjernice dao to da govorim uglavnom o svećenicima. Poziv na svetost nije poziv svećenika. To je poziv vjernika, svakoga vjernika, ali ne daj Bože da svećenik nije vjernik. Ali kao što taj poziv, samo na drugačiji način, da se bude svet, vrijedi za mene, vrijedi za fra Josipa, vrijedi za bilo koga drugoga ili za svakoga od vas. Prije nekog vremena papa je kao uvod u misu kazao, onaj koji ide na misu ne čini to zato što želi pokazati da je bolji od drugih, već upravo zato što osjeća neprestanu potrebu da bude prihvaćen i preporođen Božijim milosrđem, koje se utjelovilo u Isusu Kristu. Ako svaki od nas ne osjeća potrebu za Božijim milosrđem, ako se ne osjeća grešnikom, bolje je da ne ide na misu. Mi idemo na misu zato što smo grešnici, zato što želimo primiti Božije oproštenje i biti dionici Isusova otkupljenja i njegova opraštanja. Ono ispovjedam se, koje govorimo na početku svake svete mise, ispovjedam se, priznajem i Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sam sagriješio ne malo, nego da sam sagriješio mnogo, vrlo mnogo, i mislima, i riječima, i djelima, i propustima. Ne govori se to radi reda, nego je to pravi pokornički čin. Ja grešnik, stojim pred Bogom i to priznajem. I tako počinje misa. E u ovom drugom dijelu zadržao bi se na temi iako grešni pozvani smo na svetost. A eto u susret nam ide svetkovina svih svetih. Drugi Vatikanski koncil ima vrlo jaku rečenicu, to je ta rečenica koju sam već govorio, da smo svi pozvani na svetost. Ako mi ne osjećamo taj poziv da smo pozvani na svetost, da trebamo biti sveti bez obzira koliko grešni bili, e onda nije činjenica samo da smo u grijehu, nego i da smo prestali osjećati kršćanski poziv. Jer kršćanski poziv u svojoj biti je poziv na svetost. Da bi razumjeli što je to svetost, prvo moramo razumjeti da suprotnost grijehu i grešnosti nije svetost i svetac. Jer svaki svetac je ujedno i grešnik. Suprotnost grijehu, dakle, nije svetost, nego suprotnost grijehu je milost, milost Božja s kojom je čovjek znao surađivati i koju je znao prihvatiti, pa je zato postao svet. Tko je kroz život znao s Bogom surađivati i Bogu pomagati napraviti ovaj svijet bar za nijansu boljim, pa makar toga bio i nesvjestan, on se može nazvati svetim. Svi vi znate koji imate one kalendare, da u kalendarima ima imena jako puno svetaca. Ali kao Božji narod mi znamo ili vjerujem da znamo da je to jedan samo manji dio onih Božjih zaslužnika. Kao što u svakoj vojsci veliku ulogu imaju generali i često im se pripisuju zasluge, ipak ni general ne bi ništa značio da on nema vojnika, oni obični vojnika, koji svojom hrabrošću idu na prvu crtu. E pa tako bi i crkva bila na jako niskim granama kada bi imala samo svece koji su poimenično poznati i koji su proglašeni svetima. Opisujući poziv svojih učenika, Isus je kazao da smo mi pozvani biti sol zemlje i svjetlo svijeta. Sol se ujelu, svi to znamo, izgubi, postane neprimjetna. Ali daje mu okus, ne dopušta da jelo bude bljutavo. E pa tako su i sveci često nevidljivi i neprepoznatljivi našim ljudskim očima, ali upravo ti ljudi pokreću ovaj svijet. Mi imamo dojam, po najviše, eto pod utjecajem medija, da ovaj svijet pokreću velike korporacije, medijske zvijezde, ugledni političari, poznati znanstvenici i tako nekakav tip te elite u svakome smislu riječi. To je djelomično točno. Priznajući svakom njegov doprinos, mi moramo priznati da snaga svakoga naroda ne leži prije svega u njegovim poznatim imenima, nego leži na nepoznatim ljudima, koji se trude i rade, koji odgajaju djecu, koji čuvaju vrijednosti za koje vrijedi živjeti, ali i umrijeti.
Mogu se pisati bezbrojni učeni i priručnici o odgoju, ali oni ništa ne znače ako nema očeva i majki koji će s radošću prihvatiti život, koji će se žrtvovati, koji će uputiti djecu na pravi put. Bez obzira koliko bio učen priručnik, ako nema tih ljudi, on ne znači ama baš ništa. Mnogi mogu se graditi i najsuvremenije bolnice, ali malo je koristi od njih ako tamo nema ljudi koji će se brinuti oko bolesnika. Ako nema ljudi koji će nahraniti onoga ko sam ne može držati žlicu, koji će presvući onoga tko to sam ne može učiniti, koji će za ruku pridržati onoga umirućega koji nema nikoga svoga. Istina je, kako ono pjeva Polonija, da svijet pamti pobjednike. Ali svijet bi bio strašno odvratno mjesto, da nema i onih koji razumiju gubitnike. Bilo bi strašno da nema ljudi koji ostaju sporaženi, koji ostaju uz one kojima nije zgodno biti prijatelj jer su u nemilosti moćnika. Svijet je oduvijek slavio bogatstvo, ali plemenitu notu bogatstvu daju samo oni koji znaju svoje imanje podijeliti s onima koji nemaju. Kad su papu Benedikta pitali koliko ima putova do Boga, on je odgovorio onoliko koliko ljudi. I stvarno, koliko ima ljudi, toliko je putova do Boga. Svak ima svoj put do Boga. Ali ne možemo time reći da svak ide putem do Boga, nego svak ima put do Boga. A ide li on njime? Ide li putem koji vodi prema Bogu ili ide pak putem koji udaljava od Boga? To je nešto, je li, drugo pitanje. Mi kao svete slavimo one ljude koji su neustrašivo išli putem prema Bogu, bez obzira kakvu žrtvu to tražilo. I upravo zato što svaki čovjek ima svoj put do Boga, svi su sveci različiti, a u jednome opet slični. Ako gledate u tom kalendaru, među tim ljudima koji su proglašeni svecima, vidjet ćete tamo stvarno svakakvi. Nema kakvi nema. Ima mirotvoraca, ali ima vojnika. Ima ljudi kraljevske loze, ali ima običnih seljaka. Ima sveučilišnih profesora, ali ima i ljudi koji su bili potpuno nepismeni. Ima redovnika, svećenika, papa, ali ima obiteljski ljudi. Evo sad prije nekoliko dana papa između ostaloga proglasio svetim jedan bračni par. Ima tamo očeva i majki, samaca, evropljana, afrikanaca, kineza, amerikanaca. Sve to te ljude čini različitima. Ali jedno i veže. Veže i to da su znali i htjeli surađivati s milošću Božijom. Da oni nisu izdali ideale u svom staležu, pozivu i načinu života, da su znali očuvati čisto srce, da su znali čuvati ispravnu savjest, da su se znali više ili manje odmaknuti od zla. Meni najdraži dio Biblije je ona priča o kralju Salomonu. Kaže, ukazao, postao mladi kralj, umro njegov otac David. I onda Bog mu se javlja u snu i pita Salomone, što želiš da ti učinim? Eto, što bi ti želio na početku tvoga kraljevanja da ja tebi dadnem? I kaže, Salomon odgovori Bogu, ja sam vlad, ja još ne znam vladati, teško je upravljati ovolikim tvojim narodom. I što moli? Kaže, Gospodine, daj mi čisto srce, sposobno razlikovati dobro od zla. I onda kaže, bilo Bogu drago što to Salomon traži, što ne traži ni duga života, ni velika bogatstva, ni smrt neprijatelja, nego traži čisto srce, mudro srce, koje će razlikovati dobro od zla, koje će njegovu narodu suditi pravedno. I onda je ta rečenica, bilo Bogu drago. Pa da čovjek može učiniti nešto da bude Bogu drago. Da može razdragati, jel, raznježiti Boga. Meni je to zapravo jedna strašna misao i veoma mi se sviđa. Stvarno, ako bi išta volio, volio bi da na kraju, jel, života, kad pripadne ono Bogu, da račun, pa jel, da nekako se barem nekako dovede do toga, jel, pa unatoč svemu, ajde, proba očuvati čisto srce, koje znade razlikovati dobra od zla. Iako ne uspije to uvijek, jel, onda nisu sveci ljudi bili bez grijeha, jel, krivovjerna je usporedba koja kaže svetac i grešnik. Meni je strašno, uvijek mi zapara uši kad ljudi kažu, ma nisam ja neki svetac. Kad stavljaju riječ svetac u podrugljiv kontekst. Ako bi se ustanovilo da neki svetac od proglašeni da se nije ispovijedao,
da nije molio, ono, jel, ispovjedam se da sagriješih vrlo mnogo, ja vjerujem da nikad ne bi bio proglašen svetim, jel. Sveci su grešnici, kao što su svi ljudi grešnici. Ali grešnici koji nisu svoje dopuštali da ih grije zarobi, koji se nisu mirili sa izrekom da je griješiti ljudski, kao da je upravo grijeh ono što nas definira kao ljude, jel. Oni su bili svjesni da se tijelo vraća zemlji od koje je uzeto, što mi govorimo, jel, na svakome sprovodu, jel. Ali isto tako i da se duh vraća Bogu koji ga je oblikovao. Sveci su ljudi koji su učinili ono što su mogli da milost Božja bude jača od slabosti i od grijeha, jel. Da se otkrije ona ljepota, ideal poziva na svetost koju je Bog utisnio u svaku ljudsku dušu. Svaka ljudska duša u sebi ima utisnuta taj poziv, ideal, osjećaj što je dobro, kakav bi trebao biti. To je ona slika Božija, kaže, da smo mi stvoreni na sliku Božiju. I ona je već usađena u nama. I sami taj osjećaj koji nam svaki put kad smo pogriješili, veli da smo pogriješili, vraća nas slici Božijoj. Da postanemo ono što trebamo biti. Da se vratimo onome što je Bog mislio kad je čovjeka stvarao. Na kraju ovoga dijela opet ću citirati jednoga kardinala. To je kardinal Dolan. On je njujorški kardinal, njujorški nadbiskup u stvari i kardinal koji sudjeluje na ovoj sinodi o obitelji koja je izazvala puno pomutnje i još uvijek izaziva. I on je na svome blogu napisao riječi: jako popularan termin na ovoj sinodi o obitelji je uključivanje, otvorenost prema drugima. Piše i nastavlja: crkva poziva sve, posebno one koji se osjećaju isključeni. Sinodalni oci u svojim istupima kao one isključene navode samotne osobe, one koji osjećaju istospolnu privlačnost, osobe koje su nakon razvoda ostale same, udovce i udovice, imigrante, invalide, starce, etničke i rasne manjine. I on kaže: u obitelji crkve volimo te osobe, prihvaćamo ih i trebamo. Ali nadbiskup Njujorka međutim nastavlja: mogu li primijetiti kako u svijetu pa i u crkvi nastaje nova manjina? A mislim tu na one koji se oslanjaju na milost Božiju, koji se bore za vjernost i vrline. Mislim na parove koji dolaze u crkvu kako bi primili sakrament braka, a pritom imamo u vidu kako na našem kontinentu Sjevernoj Americi tek polovica naših mladih ljudi to čini. Mislim na parove koji su nadahnuti učenjem crkve kako je brak nerazriješiv, prošli zajedno kroz različite kušnje. Parove koji su od Boga odlučili primiti veliki dar velikoga broja djece. Mislim na mlade muškarce i djevojke koji su odlučili održavati čistoću prije braka. Muškarce i žene koji osjećaju istospolnu privlačnost, ali žele živjeti u čistoći. Mislim na parove u kojima je žena odlučila odreći se profesionalne karijere da bi ostala kući i odgajala djecu. Svi ti predivni ljudi danas se osjećaju kao manjina. I u društvu su sigurno manjina, ali izgleda da se počinju osjećati kao manjina i u crkvi. I nastavlja on: vjerujem da ih ima više nego što nam se čini, ali su pod pritiskom i osjećaju se isključeni. I završava misao: a tko tim ljudima može dati potporu i poticaj? Stvarno tko? Televizija, novine, časopisi, filmovi, njihovi vršnjaci. I kaže: zaboravite na to. Oni gledaju na crkvu i na nas, traže potporu i ohrabrenje, osjećaj da su prihvaćeni, da su uključeni u zajednicu. I stvarno nekad izgleda da oni koji se doista trude su zapravo možda na neki način najviše isključeni. Da mi gotovo neku odbojnost osjećamo prema ljudima koji se najviše osjećaju kao katolici, koji se najviše trude oko toga što su katolici, koji su spremni najviše dati za svoju crkvu. Neka smo i mi u crkvi, čini mi se, okrenuli svoj pogled prema svemu i svačemu. Prema glumcima, prema filmskim zvijezdama, prema TV voditeljima, vrsnim propovjednicima ili zabavnim svećenicima. Ali gdje su sveci u toj priči? A vjerojatno su se izgubili u tome što smo i mi oduzeli ljudskost i što mi svece prikazujemo toliko nestvarnima. Svetost nije pobjeda,
Svetost je borba. Borba za svoju dušu. Nedavno sam pročitao rečenicu koja kaže: žena kod muškaraca gleda novčanik i auto. Muškarac kod žene gleda, neću vam reći što je, pošto je prosto, pa možete naslutiti, jeli? Ali završava misao, izgleda da jedino đavu stalo do ljudske duše. Iako je napisano kao šala, izgleda mi da ima tu istinu. Bojim se da se sve više i sve lakše odustaje od borbe za vlastitu dušu. A onaj tko odustane, tko se preda ili dezertira u toj borbi, sigurno neće biti svet. Ali trebalo bi upamtiti jedno. Na kraju će ostati samo dvoje. Kad se završi ova naša povijest, kad Bog stavi točku na ono što mi zovemo vrijeme, ostaće samo dvoje. Biti sveti ili prokleti. Nema trećega. Tu situaciju treba uzeti vrlo ozbiljno. To je kraj ovog drugog dijela.
Možda se sjećate da sam ja često spominjao svoju babu dok sam ja ovdje bio. Onda sam spominjao kad je jednom odužio velečasni misu, pa onda kad smo mi pitali pa o čemu je prava priča, kaže, šta ja znam šta je priča, zna jedino da je dodija i Bogu i narodu. Evo, stvarno je zadnji dio, iako smo malo odužili. Za podnaslov tog zadnjeg dijela uzeo sam jednom, eto, naslov, jesmo li nekad nesvjesni suradnici zla. Zlo može govoriti i kroz ljude koji toga nisu svjesni i na način koji je dobronamjeran, ali u biti i u stvari je na strani zla. U knjizi koja se zove Rođeni smo i nikad nećemo umrijeti, koju vam zdušno preporučujem, i kroz tu knjigu prijatelji i suprug Chiare Corbellije Petrillo govore o njezinom životu. Između ostaloga pripovijedaju o njezinoj prvoj trudnoći, o djevojčici koju je nosila. U 14. tjednu trudnoće, dok je Chiarin muž bio u bolnici, ona je sama došla na pregled, a doktorica joj je rekla da djevojčica koja nosi ima anacefaliju, bolest koja se ne može liječiti, odnosno da ta djevojčica nema lubanju. Isti dan je otišla i na drugi pregled koji je doktorica savjetovala na ekografiju u boji i sa 3D slikom. Vidjelo se da se beba stalno miče, da drži palac u ustima dok nožicama ne da mira. Ali se i savršeno vidi da djevojčica nema lubanju. I dežurni liječnik objašnjava kako se nešto lakše moglo učiniti da je došla ranije. Kad je ona upitala je li se bolest mogla spriječiti, on je odgovorio, mogao se lakše izvesti pobačaj. Ona se ražalostila. Tek što je vidjela kako se dijete miče, on je govorio o pobačaju. I dok je išla kući, još je na sebi osjećala pogled koji joj je doktor uputio kad je rekla da će zadržati dijete. Pogledao ju je kao da je izgubila pamet. Kad se s mobitelom taj dan čula mužem, rekla mu je da pregled treba ponoviti. Iako je ona sama znala što će učiniti, nije znala kako će njezin muž to prihvatiti i kako će reagirati, pa kroz to je htjela dobiti na vremenu. Počela se moliti i pogled joj je pao na sličicu djevice Marije koju je imala u autu. I to je shvatila kao znak. I pitala se, nije li se i Marija morala tako osjećati dok je smišljala kako će reći Josipu da nosi dijete, a da dijete nije njegovo. I kaže, tamo Chiara se bojala na takav način otkriti srce svoga muža Enrika. Nije znala hoće li je dalje voljeti, hoće li on prihvatiti taj križ ili će ona to morati nositi sama. I zato mu je odlučila napisati pismo koje će mu dati ako ne mogne izgovoriti ono što je naumila. I u tom je pismu napisala kako su oni često razgovarali o tome da u svoju djecu koju će imati posvoje neko od odbačene djece i da mu daruju ljubav koja mu je nepravedno uskraćena. A umjesto toga napisala je Chiara, Bog je nama dao u istinu plemenitu zadaću. Našoj brizi je povjerio malo čudesno stvorenje koje bi mnogi odbacili, zamrzili, ostavili na bolničkim deponijima. I pismo mu nije moralo dati. Čim je rekla da moraju razgovarati, on je kazao, zadržat ćemo mi svoje dijete bez obzira na sve. Kad je ona odgovorila da ne mogu zadržati dijete, jer je njezino stanje nespojivo sa životom i da će umrijeti nakon rođenja, Enrico je kazao, mi ćemo biti u svoju kćer dokle možemo. I njih dvoje, kaže knjiga, cijelo vrijeme su bili jedna duša. Ali ljudi oko njih kao da su se trudili da im zagorčaju život, iako nesvjesno. Jedni govore da nisu dobri roditelji. Drugi govore da je za bolest krivo majčino psihološko stanje. Treći govore o prokletstvu i potrebi jače molitve ili bar odlasku nekome karizmatiku. Četvrti opet govori da je u tome slučaju pobačaj prihvatljiv.
Enrico kaže da su i neki njihovi bližnji stvarali atmosferu kao da je njima njihovo bolesno dijete neprijatelj i prijetnja. I ljutilo ga je što su ga neki pokušavali utješiti frazama baš teta. Ili zašto se to vama moralo dogoditi? Kao da imaju dijete s greškom. A oni na svoju nerođenu kćer nikad nisu tako gledali. Naprotiv, shvaćali su sebe kao poslane tome djetetu koje nikoga drugoga nema. Na pitanje nosi li dječaka ili djevojčicu, Chiara bi mirno odgovarala djevojčicu. Netko je jedan put dodao, šteta što je djevojčica, ali važno da je zdrava. Jedan put je majka odgovorila, a što ako nije zdrava? Znači li da manje može voljeti ili da manje treba ljubav? Kad se dijete rodilo, odmah je kršten i umrlo nakon pola sata. Pokopana je 2 dana kasnije. Ali sprovod nije bio kakav obično bude. Roditelji nisu bili na mjestu koje je predviđeno za ožalošćene, nego su bili na svojim mjestima u crkvenom zboru. I kao i obično, on je svirao gitaru, a ona violinu. I oni su napisali pjesmu za svoju kćer, Mariju Graciju Leticiju. Volio bi da je poslušate. Držati te na rukama, pa makar samo i pola sata, bilo nam je prekrasno. Nismo mogli prestati gledati tvoj mali nosić, identičan mojemu. I one ručice i nožice. Nemamo vremena da ti kažemo sve što ti želimo reći. Znam da znadeš da te volimo. Ali možda ne znaš da si rođena za vječnost. I da ja nisam tvoj otac, niti ona tvoja majka. Zamisli, onaj tko te zamisli od početka, jest i naš otac. Shvaćam da nije jednostavno to što govorim, ali uskoro ćeš razumjeti. Život je prekrasan. Zato smo te tražili i htjeli. I čudesno je što ćeš sve moći shvatiti. Nije važno koliko ćemo vremena zajedno provesti. Nama je jedino važno ono što ćeš postati. Ovdje doista ništa nije neophodno. Svega se možemo odreći. Bitno je upoznati oca i spremiti se za taj susret. Ti si se rodila spremna. A ja ti nisam u stanju reći koliko smo ponosni na tebe. Dopratili smo te dokle smo mogli. A sad ćeš upoznati oca. Marija Gracia Leticia je radost našega života. Tata Enrico i mama Chiara. Možda je najvažnija dimenzija vjere prepoznati da smo mi od Boga za nekoga poslani ili da je netko poslan radi nas. Čovjek ne postane vjernik u trenutku kad ga svećenik polije vodom po glavi. Tu milost Božja čini svoje. Ali stvarni odgovor vjere nastaje onda kad shvatim da nisam na svijetu slučajno, nego da Gospodin znade zašto sam tu. Da On zna zašto me stvorio, zašto me pozvao u život i onda kad meni nije jasno. On zna zašto nas je stvorio. A na nama je da otkrijemo zašto nas je stvorio. Čemu smo mi to poslani, jeli? Ako mi bježimo od svoga poslanja, ne znači to da ćemo u pakao. Ali ako bježimo od svoga poslanja, onda su velike šanse da u svom životu, već na zemlji, napravimo pakao. Vjerujem da se molite. Pa onda bilo bi dobro često se moliti Bogu, Gospodine, pomozi da otkrijem svoje poslanje. Da znam zašto si me stvorio i zašto si me poslao. Eto toliko. Hvala. Hvala Fra Mati, sve što bi ja dodao na ovo samo bi pokvarilo, tako da hvala još jednom u ime nas, fratara i